Slavonski Brodvej u Novu godinu ulazi s novom predstavom. Medvjed koji je napisao veliki ruski pisac Anton Pavlović Čehov. A upravo za Mateja Safunđića igrati ovu jednu posebno je glumačko ostvarenje sna. S ovim tekstom sam se ja zaljubio u kazalište, s ovim tekstom sam upisao akademiju i sad imam priliku raditi taj tekst u punom smislu. To je, dakle, radi se o komediji. Komedija je klasično dijelo s kraja 19. stoljeća, no ipak ćemo je gledati u nešto drugačijem stilu prilagođenom 21. stoljeću. Malo eksperimentalno gdje smo odlučili proširiti tu predstavu. Neće biti eksperimentalno ovaj, u, u konačnici, ali e, radimo jako puno da nađemo neki novi način igranja u, u toj predstavi. A ukoliko ste znati željni o čemu se radi, evo uvoda u priču. Dakle, priča o Udovici, koja je sama, usamljena i pati za svojim izgubljenim mužem. I u jednom momentu se sve promijeni kada dolazi, kada dolazi jedan stari vojnik tražeći svoj novac natrag koji je posudio bio njenom mužu. Redateljsku palicu ovoga puta preuzima pravi iskusni profesionalac. To je kazališni redatelj i profesor na Osječkoj umjetničkoj akademiji Robert Traponja. To je čovjek koji ima jedan za, zavidni životopis koji je režirao kako kod nas, tako i u Rumunjskoj, Srbiji, Bosni i Hercegovini, Sloveniji, kod svih, u svim susjedstvu. On također njegova predstava prosidba koja radi u Rumunjskoj, već 15 godina igra u Rumunjskoj i pos, posvajala je sve moguće nagrade koje su se mogle osvojiti. Uz glumce i osnivače kazališta Mateja Safunđića i Luku Stilinovića na pozornici ćemo gledati i mladu Osječku glumicu. u jednoj asistenticu na Ocijeku glume Umjetničke akademije Katicu Šubarić. U autorski tim treba ubrojiti još jednu brođanku i to Viktoriju Križanović koja je autorica plakata za Slavonski Brodve, ovo je šesta po redu predstava. Nadamo se boljemu, to uvijek je tako, ali u principu da zadovoljni smo i mislim da je ovo jedan korak koji je vrlo veliki, vrlo značajan i mislim da bi ovo mogla biti ona prekretnica koju čekamo, ako ne u smislu pomoći od grade, ne znam, ali da mi sami uspijemo sebe izbaciti van na, na tržište. U dva dana Medvjed će biti odigran četiri puta. Premijerne izvedbe na rasporedu su u utorak 28. veljače u 18. i 20. sati, a u istim terminima predstava će biti izvedena i prvog ožujka.